današnji evanđeoski ulomak koji smo upravo čuli uvodi nas u ovu svetkovinu svetoga Blaža koju stavimo ovdje u ovoj župi. Po riječima, ne bojte se onih koji ubijaju tijelo, ali duše ne mogu ubiti. Sveti Blaž, znamo da je bio biskup, ali isto tako da i biskup može biti mučenik. Možda nam nije toliko blizu našoj povijesti, iako je bilo i biskupa u zadnjim godinama mučenika, ali nije nam možda to nekako blizu spojivo da bi jedan biskup mogao biti mučenik. Mi danas svetoga Blaža slavimo kao mučenika, zato je liturgijsku ruku crvenu, onaj koji je svoj život položio za svjedočanstvo vjere u Isusa Krista. Ove riječi, ne bojte se oni koji ubijaju tijelo, duše ne mogu ubiti, sveti Blaž snažno svjedoči svojim životom. On je, kako bi svoju vjeru ispovjedio, dao svoj život. Razmišljao je sigurno prije svoje smrti i o ovim riječima, ne bojte se oni koji tijelo ubijaju. Kako jednom kršćaninu danas može ova riječ evanđelja biti utjeha kada ubiju tvoje tijelo? Kako kada gubimo život? Upravo riječi koje danas slušamo u evanđelju nam daju snagu, odnosno vidimo snagu koju je imao sveti Blaž biskup. Jer nastavak ovoga dijela evanđelja stoji: bojte se više onoga koji može uzeti dušu ili tijelo pogubiti u paklu. Sveti Blaž nikako nije htio izdati svoju vjeru. Nije htio izdati svoju pripadnost crkvi, a to znači pripadnost Kristu. I za njega to nije bila opcija. On je ne samo svojim primjerom svjedočio o toj pripadnosti, da Krist bude onaj za kojeg treba položiti život, nego je to jasno govorio i svojim vjernicima kojima je bio upućen kao biskup. Osobito je bio prijatelj onih siromašnih i onih koji su bili zapostavljeni u društvu. Slovio je kao vrlo obrazovan čovjek i kao čovjek koji želi prije svega biti prijatelj čovjeku, prije svega biti onaj koji vrši ljubav, se odaziva na poziv one dvije zapovjedi: ljubi bližnjega svoga, brata, i ljubi Boga svoga. Svojim držanjem, svojim dobročinstvima koja je vršio kao liječnik u svome društvu, kao čovjek, stekao je ugled u svome društvu. Zato je i mogao pozvati narod: ne boj se, narode, ako te bude i tijelo ubiti, jer duše ti ne mogu ubiti ako je tvoja duša kod Boga. Za vrijeme cara Licinija događa se sve ovo. Sveti car Licinije bio progonitelj. Zašto kažem sveti? Zato što je svaki car u svome carstvu bio ujedno i svetac. Bio je onaj kome se trebalo klanjati. Bio je onaj koji sebe predstavlja za Boga. I svi oni koji su se usprotivili tome, oni su bili izdajnici. Oni su bili protiv cara. Rimski car Licinije živi u početkom 4. stoljeća, a vlada kao car od 308. do 324. godine. Isti taj car, zanimljivo je, potiče iz ilirskog kraja, Ilira, odnosno oni koji su bili naseljeni ovdje u ovim krajevima prije nego što je došao hrvatski narod. Taj car je progonio kršćane zato što ga nisu htjeli isti ti kršćani priznati kao božanstvo. Nisu mu se htjeli. Progonitelji znaju, a to je bila vojsko ime cara i svi oni koji su cara priznali za svoje božanstvo, da treba udariti pastire. Kao što piše u Svetom pismu, udari pastira i stada će se razbjeći. Tako traže da udaraju pastire. Jedan
od takvih pastira je i naš sveti Blaž koji danas slavimo. No on koji ima ugled u svome društvu bio je i izabran za biskupa nakon što je mjesni biskup tadašnji umro. On je bio ugledan čovjek kojeg je bilo štete izgubiti. Zato i svećenici i narod ga mole da se sakrije, da se makne od toga progonstva. Na kraju su ga uspjeli nagovoriti, namoliti da se makne i pobjegao je u šumu. Tamo u tajnosti živi svoj život. Dolaze mu u tajnosti i oni vjernici koji znaju gdje se nalazi i zajedno s njime slave Gospodina. No, ipak su ga i u toj tajnosti otkrili. On je na kraju bio izručen vlastima koje su zahtijevale od njega da se odrekne svoje vjere. Opet se sveti Blaž ne želi odreći Krista. I on koji je svjestan da njegov narod, oni ljudi koji su bili u njegovoj biskupi, gledaju što će biskup učiniti, kako će se on ponašati, on želi ostaviti ne samo svjedočanstvo svoje vjere pred Gospodinom, nego svjedočanstvo ljudima koje je vodio. Zatvorili su ga, mučili, jako teško su ga mučili, da ga prisile na otpad od kršćanske vjere. No sveti biskup Blaž hrabro je odoljevao i te sve muke koje je podnio, one ga nisu zastrašile. Dapače, on je bio onaj koji je bio svjestan da ukoliko otpadne od Kristove vjere, da će, kao što smo čuli u današnjem evanđelju, biti zanikan od Isusa Krista. Riječi u današnjem evanđelju koje slušamo su sljedeći. Tko god se dakle prizna mojim pred ljudima, priznaću se i ja njegovim pred Ocem koji na nebesima. A tko se odreče mene pred ljudima, odreći ću se i ja njega pred svojim Ocem koji na nebesima. To su riječi Svetoga pisma koje odzvanjaju vjerojatno i u trenutku mučeništva svetome Blažu. Ukoliko se odrekne Krista, spasit će svoj zemaljski život, ali izgubit će ono u što vjeruje. Svjedočanstvo prema Gospodinu, izgubit će ono što mu je važnije od ovoga tjelesnoga života. Izgubit će dušu, a spasit će na kratko tijelo. Jer život, znamo i svi, ovaj tjelesni život je kratak, a onaj duhovni život koji živimo po svojoj duši, on je onaj za kojeg se treba boriti. Odsjekli su mu glavu. Nije htio prijeći na tu vjeru carevu, nego je htio ostati vjeran Isusu Kristu. Blaž nije bio mučen zato što je bio loš čovjek. Nije bio mučen zato što je neko imao strah od njega da bi kao ratnik potaknuo pobunu protiv cara i carske vojske. On je bio mučen u ime Isusa Krista. Nije se i odreći Krista. I to je bio razlog da bude mučen i on i oni koji su ga slijedili. To rimsko carstvo koje je imalo dugi tijek u povijesti, nažalost, pojavljuje se i danas, samo po drugim nazivom. Isto rimsko carstvo, samo malo drugačije. Dolaze nam vremena koja su slična rimskom carstvu. Vremena doba rimskog carstva u kojoj ćemo i mi, ako nastavimo živjeti po ovim riječima koje slušamo u današnjem evanđelju, biti progonjeni. Bićemo čudaci u ovom svijetu. Ne samo čudaci. Vjerujem da će nas, ako nastavimo živjeti po riječima Isusa Krista, proglasiti kao opasne za društvo. Bićemo opasnost vjerojatno za demokraciju, opasnost za ljudska prava, opasnost za slobodu onih koji svoju viziju slobode žele nametnuti svima. Današnje novo rimsko carstvo ne klanja se Isusu Kristu, nego se klanja sebe, klanja se čovjeku, svojim ljudskim pravima, slobodama koje nisu baš onakve kakve se žele prezentirati.
Vjerujem da ćemo biti opasni za ljude koji su ozakonili eutanaziju, jer nije kršćanski da mi kao kršćani razmišljamo da je dobro nekoga ubiti. Vjerujem da ćemo biti opasni za one kojima je vrlo normalno i prihvatljivo učiniti ubojstvo nerođenog djeteta. Vjerujemo da ćemo biti opasni za one koji isključuju aparate u bolnicama, pacijentima, koji su osudili na smrt jer je neisplativo trošiti struju, resurse i hranu koju je svaka država dužna osigurati onome koji je u bolnici. Vjerujem, jer ta vremena se već događaju, da ćemo biti opasni mi koji želimo ispovjediti svoju vjeru. Nedavno je, prije nekoliko dana, Poljska zatražila da bolesnika iz jedne druge države, neću imenovati, prebace u Poljsku da čovjeka, da mu dopuste do kraja da živi. Ali ne, isključili su aparate. Nisu mu dali ni jesti, ni piti, nisu mu dali živjeti. Nisu dali ni obitelji da toga čovjeka spase. Jer to je ljudsko pravo da čovjek ne pati. Ljudsko je pravo da u slobodi može država nekome uskratiti život. I što ćemo mi kao kršćani, kada gledamo svetoga Blaža, mučenika, vidjeti u njemu? Pa jedan uzor. Pa isto su njemu bili nametnuti, samo malo drugačije. Ne boj se onoga koji ubija tijelo, nego onoga koji ubija duh, koji ubija dušu. Bićemo opasni svima onima koji za svoja zlodjela prema ljudskom životu skrivaju pod krinkom slobode i prava ljudska. Kršćaninu nikada u povijesti, od kada je Krista, nije bilo stalo toliko do života koliko danas. Znamo da je u povijesti čovječanstva bilo i ratova, bilo i ubojstava, bilo i mučeništva, ali nikada na ovako perfidan način pod izlikom ljudske slobode. S jedne strane, braćo i sestre, ovih dana imamo situaciju da se milijarde novaca ulažu u zaštitu života. Traže se različiti načini kako da spasimo svoj život, svoje tijelo. S druge strane, imamo situaciju da nekoliko europskih država daje zakon o eutanaziji. Kako budu? S jedne strane, toliko je novce uložiti za spasenje. Sveti spasitelji, naši europski, američki i cijelosvjetski, žele spasiti ljudski život, a s druge strane, omogućuju upravo eutanaziju kao nešto što je slobodno. Kršćaninu, braće i sestre, to nije nikad došlo na pamet da tako što učini, i kršćanin će biti opasan za svako društvo koje je ozakonjeno takav zakon. To je ubojstvo. Svaki od nas koji ne prihvati zakon, bit će opasnost i bit će smetnja u ovom modernom društvu. Što nas očekuje? Možda nas neće progoniti kao svetoga Blaža, kao kršćane koji su živjeli u to doba. Ali sigurno je da ćemo biti oni koji, ako budu ispovjedali svoju vjeru u život u Isusa Krista, ako se budu usprotivili svemu zlu koje se pod krinkom sloboda, ponavljam, danas želi nametnuti kao normalno, bit ćemo opasni za ovo društvo. Kršćaninu, Kristovu vjerniku, nikada neće biti prihvatljivo okrenuti se protiv ljudskog života, jer to bi značilo iza Isusa Krista. Ne bojte se onih koji ubijaju tijelo, duše ne mogu ubiti. Sveti Blaž nije se ustručavao podnijeti progon i mučeništvo, jer je u duši osjećao da je to njegova kršćanska obaveza. Upravo danas gledamo toga svetog Blaža koji nije htio izdati Isusa Krista. Možemo li
kao kršćani ostati ravnodušni. Možemo li reći, to nije moja briga, to nije moja stvar. Kada sam studirao, vozeći se metropolitanom u Rimu, pod pozornom željeznicom, znao sam ući u vlak i nitko nije vodio pažnju o bilo kome drugome. Niti o starima, niti o trudnicama, niti onima koji možda imaju štake, koji ne mogu stajati. Svatko je činio svoje. To mi često puta znalo iznenaditi, jer sam i sam se osjećao pozvanim da osobu koja je starija od mene, koja treba sjesti, ako je moguće da joj omogući da sjede na njoj mjesto. Međutim, to nije bio dio običaja. Tako se ne živi. Ja sjedim i ne interesira me što se događa u životu drugog. Može li kršćanin biti ravnodušan? Mogu li reći, to nije moja stvar? Tako će nam to htjeti nametnuti. To se tebe ne tiče. Što se mene tiče čovjeka koji je izgubio život u onoj zemlji koju sam malo prije govorio? Tiče mi se gdje sam kršćan. Tiče mi se. Hoćemo li šutjeti? Hoćemo li reći, to nije moj problem? Sve dok ne dođe u tvoju obitelj. A onda ćeš opet ostati u magiji. Zato smo, evo upravo na današnji dan, kada stavimo svetoga Blaža, koji je zaštitnik od bolesti grla, kojeg molimo zagovor danas, onoj molitvi, da nas oslobodi od bolesti grla i svakoga drugoga zla, pozvani i mi, gledajući njegov primjer, odgovoriti na kršćanski poziv današnjeg vremena. Ne možemo reći da nas nije briga. Ne možemo reći, to je tuđa stvar. Mi smo pozvani svjedočiti. Iako ćemo biti opasni za društvo, iako ćemo biti progonjeni, iako će nam možda ubiti tijelo na svoj način, ali dušu neće. Sveti Blaž, koji danas slavimo, on je bio onaj koji se molio za život. Onaj koji je odlučio položiti svoj život, ako bude potrebno za vjeru Isusa Hrista, ali se molio za život. Upravo današnji opred grličanja je znak je da je Sveti Blaž onaj koji se molio za zdravlje. Onaj koji je u svome životu htio da osoba živi zdravo, ali do onog trenutka kada Gospodin to odredi. I današnje grličanje je uspomena na jedan trenutak kada je onom dječaku za kojeg se kaže da mu je zapela kost od ribe u grlu, on izmolio pozdravljenje. Upravo danas mi molimo zagovor Svetoga Blaža da nas oslobodi od bolesti grla, od svakoga drugog zla, ali isto tako od ignoriranja na ono što se događa oko nas u svijetu. Pozvani smo, braće i sestre, kao Sveti Blaž, ostati hrabri i svjedočiti vjeru Isusa Hrista na način kako nam to vrijeme bude donijelo. Neka nam Sveti Blaž izmoli milost da nikada ne izdajemo svoju vjeru Isusa Hrista, da svojim življenjem pokazujemo i dokazujemo pred drugima da smo Hristovi, jer će se i On pred Ocem pokazati da smo mi njegovi. Završavam riječima. Tko god se dakle prizna mojim pred ljudima, priznat ću se i ja njegovim pred Ocem koji na nebesima. A tko se odreče mene pred ljudima, odreći ću se i ja njega pred Ocem svojim koji na nebesima. Amen. Ispovjedimo sada svoju vjeru.